Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan tjedni izbor. Ovo su vijesti koje su obilježile tjedan. Počela ruska invazija na Ukrajinu i Ukrajinci u Hrvatskoj na nogama. Epidemiološka situacija mirnija, nacionalni stožer razmišlja o ublažavanju mjera. Održana peta sjednica Gradskog vijeća grada Slavonskog Broda. Brodsko-posavska županija nastavlja provoditi program usavršavanja za menadžere. Rano ujutro u četvrtak počela je invazija ruskih vojnih snaga na Ukrajinu. Ukrajinskim gradovima odjekivale su eksplozije. Svijete na nogama, osude Rusije stizale su sa svih strana. I Hrvatska je izrazila solidarnost s ukrajinskim narodom, a reagirala je i zajednica Ukrajinaca u našoj zemlji. To je žalosno. Odmah smo se organizirali, pravit ćemo prosvjed u Zagrebu pred ruskim veleposlanstvom danas u 15 časova. Tako da ćemo skupiti sve ljude koji su slobodni danas iz naših udruga po cijeloj Hrvatskoj da se skupimo u Zagrebu na Francuskom trgu i poslije idemo do ruskog veleposlanstva gdje ćemo imati prosvjed protiv agresije na Ukrajinu. Teško je, prije svega sam bijesan, potom sam tužan da nakon ratova koje smo mi ovdje preživjeli u Hrvatskoj, da se desi ovo u našoj Ukrajini, nezamislivo, jednostavno. Prva vijest koja mi je bila, to je da su napali Kijev, u kojem sam bila ne znam koliko, jedno par puta. To je prekrasan grad i da mi je zaista srce prepuklo. Nečake sam čula u ponedjeljak, nečasici su tamo u Trnopilju i oni su ništa mi nisu znali još reći. Europska komisija donijela je utorak odluku koja će omogućiti državama članicama da izdaju digitalne COVID potvrde o preboljenju na temelju brzih antigenskih testova. U Hrvatskoj su još na snazi mjere od 1. veljače koja uz cijepljenje predviđa izdavanje COVID potvrde samo na temelju preboljenja dokazanog PCR testom. Stanje s pandemijom nešto je bolje nego krajem prošle i početkom ove godine. Prema dostupnim podacima, Europska unija je donijela odluku ili najavila da će i brzi antigenski test, preboljenje utvrđeno brzim antigenskim testom, ući u ona mjerila za izdavanje COVID potvrda. Još uvijek, evo danas na našim web stranicama, na načinu izdavanja web potvrda stoji da je PCR taj. Dakle, očekujemo te promjene koje će biti, nadam se, uskoro. Pao je značajno broj ljudi koji dolaze na PCR testiranja i odlučili smo da će se sva testiranja na uputnicu, bilo ljudi sa simptomima ili bez simptoma, raditi u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije, dakle u Vladimira Nazora 2A. Tu mogu doći svi ljudi u vrijeme od 7 do 10 sati. Njihovi liječnici ih mogu naručiti putem CEZIH-a na onu već poznatu platformu. Malo se mijenja strategija cijepljenja, smanjili smo broj cijepnih punktova, ali kako smo već išli u pojedine općine i cijepili tamo, sada ćemo one općine koje imaju manji obuhvat, a to su Bebrina, Vrpolje i Pocrkavlje, opet otići na teren, opet otići u njihove društvene domove, tako da prva općina u koju ćemo ići je općina Bebrina i to 2.3., dakle u srijedu. Održana je ovoga tjedna i peta sjednica Gradskog vijeća grada Slavonskog Broda i to putem videokonferencije. A glavne teme bile su poskupljenje parkiranja u gradu te ulaganja u komunalnu infrastrukturu. Da li možemo čuti i konkretan razlog zbog kojeg je potrebno tu cijenu parkiranja u nultoj zoni povisiti čak za 60%, a u prvoj zoni za 30% u odnosu na stare cijene? Koncesionar je uspijevao značajniji broj djelatnika koji obavljaju parking pokriti iz dosadašnjom cijenom. Ne znam zbog čega to činite, to je direktan udar na, na građane. Vi znate da su ogromni troškovi uređenja parkirnih mjesta, da smo imali godinama prigovore. Samo kad uzmete Strossmayerovu, uređenje onog parkinga bez parka je 1,5 milijuna kuna, mislim, negdje na javnom natječaju. Sad uređujemo parking kod topline, odnosno tamo gdje su bili rezervari za
za lož ulje za brod plin kod gimnazije. Gradonačelniče, na prošloj sjednici ste sami rekli da niste zadovoljni izvedenim radovima rekonstrukcije te prometnice. Na posljedku vaš komentar je bio da smo dobili što smo dobili. Tvrdite da to tako nije strašno kao što neki pričaju, a ja vam tvrdim da su građani u potpunosti nezadovoljni. Brodsko-posavska županija nastavlja ulaganja u gospodarstvo. U suradnji s Hrvatskom udrugom poslodavaca i ove će godine po 16. puta provoditi program usavršavanja menadžera Puma. Ugovor vrijedan 50.000 kuna potpisan je s dva poslodavca s područja županije. Ova vremena u kojima se sada nalazimo u posljednje 2-3 godine izuzetno izazovna zbog teške epidemiološke situacije koja nas je sve pogodila, a ponajviše one koji obavljaju nekakav posao i koji se stalno moraju prilagođavati i dodatnim nekakvim restrikcijama i normama. Dosta imamo mladih firmi koje su tek osnovane kod nas, pogotovo ove koje sad uzmu preko potpore, tako kojima je sve novo, kojima je sve strano i koji nemaju dostatna sredstva da odu negdje u Zagreb, Opatiju, bilo što, ne mogu sopi uštiti, pogotovo što dosta njih radi za vrlo malo ljudi u toj svojoj firmici i onda njima ovakvi seminari su sve. Sad su mi tražili vezan za sastavljanje financijskih izvještaja, jer takvu temu nismo do sada imali. Međutim, one teme koje pokrivamo, da li je to porezno pravo, znači porezno pravo. Imali smo javnu nabavu za ponuditelje praksi, naše su tvrtke, privatne tvrtke, one se javljaju na te javne natječaje i vezano za to. Imali smo iz operativnog, teme iz operativnog strateškog menadžmenta. Imat ćemo vezano za GDPR. U subotu je u Slavonskom Brodu obilježen dan jedinstvenog broja 112 i dan civilne zaštite. Tim povodom održano je 10. rekreativno trčanje od dvorane Vijuš do Poloja. Evo dojmova. Uvijek treba građanima napominjati koji je to broj, jer naravno ne zovemo taj broj kada nam je nešto dobro, nego kad smo u panici, kad smo pod stresom, tako da uđe građanima u uho i da znaju gdje mogu dobiti pomoć. Smatram da treba dati svoj obol ovom svemu. Obol u trčanju ste vi dali i za vas su čak i maratoni, jel tako? Pa dobro, 3 Plitvička maratona, jedan zagrebački, da, ali to je bilo prije par godina. Sad se uglavnom orijentiram na kraće utrke, najduže na polumaraton. Osim što doprinosi zdravom načinu života, boljem zdravlju tog pojedinca, doprinosi i boljoj psihofizičkoj kondiciji tog policijskog službenika da obavlja svoje vrlo zahtjevne policijske poslove. Evo i danas, znači u Slavonskom Brodu, ovdje kod nas imamo utrku gdje su sudjeluje negdje 10 naših djelatnika iz Policijske uprave Brodsko-posavske. U srijedu je bio dan ružičastih majica, odnosno dan borbe protiv vršnjačkog nasilja. Sve je počelo u Kanadi 2007. godine kada je jedan dječak postao žrtva nasilja jer je u školu došao u ružičastoj majici u znak podrške oboljeloj majci. U znak podrške njemu i njegovi prijatelji nakon toga su obukli ružičaste majice, a ta je boja postala simbol borbe protiv vršnjačkog nasilja. Dan ružičastih majica obilježava se i u Hrvatskoj od 2014. godine, zadnje srijede u veljači. Nasilje je dakle prisutno u svakoj školi. Ako kažemo da negdje ga nema, zapravo se zavaravamo. Dakle, to je dio svakodnevnice školske. Jedno istraživanje Poliklinike za zaštitu djece grada Zagreba govori o tome da 27% djece u dobi od 10 do 14 godina je doživjelo vršnjačko nasilje. Ono što je zanimljivo da u starijoj dobi, kako idemo prema kraju osnovnoškolske dobi, sve češće je prisutnost toga, dakle, da djeca su i oni koji su počinitelji i oni koji su žrtve. Prije svega radi toga jer jednostavno žrtve vršnjačkog nasilja nakon nekog vremena i sami postanu nasilni prema drugima zbog tog ponižavajućeg položaja i da bi se nekako obranili. Jako je važno govoriti o tome jer zapravo kad govorimo o vršnjačkom nasilju ne postoji samo jedna žrtva, znači obično se govori o djetetu koje je zlostavljač i djetetu koje je žrtva vršnjačkog nasilja, međutim tu treba pomoći zapravo i djetetu koje pokazuje nasilno ponašanje, ali i djetetu koje je žrtva nasilja. Utorak je pak bio Europski dan žrtava kaznenih djela. Tim je povodom u organizaciji Informativno-pravnog centra i Policijske uprave Brodsko-posavske provedena javna akcija na gradskoj tržnici. Njezin je osnovni cilj upoznati građane o sustavu podrške žrtvama i svjedocima kaznenih djela. Danas smo se ovdje okupili kako bi
građanima približili i upoznali ih s ovim što mi točno i konkretno radimo, kakvu uslugu pružamo, kada nam se i za što točno nam se mogu obratiti, jer smatramo da u ova teška vremena, pogotovo i sada kada je pandemija koronavirusa, nasilje, statistički podaci govore da su kaznena djela povećana. Zašto je to tako? Je li to naše društvo, stigma u društvu, ekonomska, financijska, znači ovisnost o nasilniku, neprijavljivanje, sramota što će tko reći, niz je čimbenika koji utječu na to da se teško odluči na to, na prijavu nasilja, na prijavu kaznenog djela. Bio je ovoga tjedna i Hrvatski dan liječnika. Prilika za prisjetiti se svih postignuća, ali i požrtvovnosti, marljivosti i odgovornog i časnog obavljanja posla, što je u epidemiji postalo još više vidljivo. 506 liječnika ima u županiji Brodsko-posavskoj. Govorimo za našu županiju. Po sistematizacijama koje postoje i po natječajima koji se raspisuju, fali nam negdje 100 liječnika na nivou županije. Najviše nedostaje one specijalizacije koje su pod navodnicima najizloženije prvom udaru. To su dakle specijalisti hitne medicine, specijalisti medicina tipa kardiologija, invazivnih radiologa, neurokirurga, dakle oni koji su prvi kontaktni kod velikih problema, odnosno kod velikih zdravstvenih kriza. Poklana jahanja nastavljena su i ovaj tjedan i danas su brojni konjanici projahali općinom Vrpolje, ali i Ruščicom, gdje se tradicionalno i inače okupljao najveći broj sudionika. Na kraju naravno sport. Obostrano dobru utakmicu odigrali su ovoga tjedna košarkaši Marsonije i Požege u natjecanju druge lige Istok. Bio je to odgođeni susret još iz drugog kola koji je prema očekivanju pripao Brođanima sa 97-86. S obzirom da je momčad Igora Kovačevića slavila i u Požegi, onda se mogao očekivati ovakav epilog. Prva četvrtina smo otvorili dosta nervozno i tu smo imali jedan razlik. Međutim, drugu i treću smo odigrali onako kako bi htjeli. Ponovo je došao pad u četvrtoj gdje su gosti smanjili rezultat. Moram reći onako malo kritički se osvrnuti da je nedopustivo da nam jedan igrač zabije 37 poena. Znači da obrambeno nismo dobro reagirali. Dao sam priliku svim dečkima, evo juniore, njih 4 koja su danas bila na klupi, tako da i oni skupljaju dragocjenu minutažu da imamo zalog za budućnost. Česta Marson je bila je bolja, stvarno dečki imaju odličnu energiju i vidi se da su pripremljeniji od nas i mislim da je to najveći faktor koji najviše presudio u ovim utakmicama. Evo, još jednom čestitam Igoru i ekipi Marsonije na odličnoj igri. Vjerujem da smo ipak bolji još od ovih ekipa koji su dole pri dnu, da zadržimo tu sredinu negdje ove sezone, a sljedeće sezone ćemo vidjeti, malo poboljšat ćemo ambicije da se bar dignemo koji korak prema vrhu. U devetom krugu natjecanja u prvoj ligi Sjeveroistok stolnotenisači Slavonskog Broda na domaćem terenu zabilježili su polovičan učinak protiv dvije ekipe iz Međimurja. Prvo su sa 4-2 prema očekivanju sladali Putjane, a onda su u neizvjesnom meču sa 4-3 poraženi od Mihovljana. S ovim porazom malo su se udaljili od vodeće mladosti iz Petrinje, koja je bez poraza. Znači njihov prvi igrač je igrao u biti pod realno trećeg igrača, to po postavama kad se gleda. To nismo očekivali, očekivali smo njihovu drugačiju postavu, međutim to ne mijenja ništa na stvari. Znači mi mečeve koje trebamo dobiti smo trebali dobiti, nešto smo dobili, nešto nismo. Na kraju 4-3 je bilo zasluženo za dečke iz Mihovljana i evo ništa, nastavljamo se boriti, iduće kolo igramo u biti za ostalu utakmicu sa Petrinjom koja je odgođena zbog korone. Težak meč, bila je borba u svim mečevima, svi mečevi su bili napeti i stvarno smo zadovoljni ishodom i igrom u mečevima. Mihovljan je već bio u Superlizi, ali nama je ovo sasvim dovoljan nivo natjecanja i mislim da smo dobri u tom nivou natjecanja. Nije nam cilj ući u Superligu, ali cilj nam je sve mečeve pobijediti, zato se i trudimo i igramo. Želio bi dalje nastaviti trenirati, baviti se stolnim tenisom i igrati što bolje mečeve i to je to.
Stigli smo do kraja još jednog tjednog izbora. Pratite nas ponovno sljedeće nedjelje samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.